Koronavirus ne postoji. COVID-19 pokrenula je Kina pomoću 5G tehnologije. Mračne globalne elite u cjepiva ugrađuju mikročipove da bi porobili svijet. Otpor napretku civilizacijska je konstanta. Nekoć su se ljudi bojali struje, danas se boje 5G mreže. Da bismo razumjeli otpor prema cijepljenju, ključno je odgovoriti na dva pitanja. Kako smo došli do toga da dio populacije više vjeruje internetskim teoretičarima zavjere nego znanosti, medicini i medijima? I što učiniti da se taj problem riješi? Pokret antivaksera, protivnika cijepljenja, formirao se čim se proširila vijest da je engleski doktor Edward Jenner razvio cjepivo protiv velikih boginja 1796. Sredinom 19. stoljeća u Britaniji su osnovane prve antivakserske organizacije. Za njihov zamah u SAD-u odgovorna je kompanija Cutter Laboratories, koja je 1955. godine na tržište pustila neispravno cjepivo protiv dječje paralize i 40.000 ljudi nepotrebno zarazila poliovirusom. Incident je potaknuo brojne farmaceutske kompanije da odustanu od razvoja i distribucije cjepiva u strahu od sudskih tužbi. Slučaj najpoznatijeg antivaksera današnjice, britanskog prevaranta Andrewa Wakefielda, potvrdio je njihove strahove. On je 1998. u medicinskom časopisu The Lancet objavio znanstveni rad u kojem tvrdi da koktel MMR cjepiva kod djece uzrokuje autizam. Istraga je pokazala da je Wakefield namjerno falsificirao rezultate. Platili su ga odvjetnici koji su spremali milijunsku tužbu protiv proizvođača cjepiva. Wakefielda je laž stajala medicinske licence, ali ne i karijere. Sebe danas prikazuje kao žrtvu medicinskog establishmenta i nastavlja širiti svoju propagandu. Propagandna mašinerija u Hrvatskoj se zahuktala nakon prošle pandemije, one svinjske gripe 2009. godine. Povod su bili korupcijski skandali koji su potresli Svjetsku zdravstvenu organizaciju i netransparentna nabava štetnog i neučinkovitog cjepiva protiv svinjske gripe u Hrvatskoj. Antivaksersku propagandu slijedi oko 58 milijuna korisnika na društvenim mrežama. Big tech kompanije olakšavaju i potiču umrežavanje antivaksera, a na njima zarade oko $1 milijardu godišnje. Antivakserska industrija financira se i kroz prodaju raznih dodataka prehrani. Predstavlja ih se kao čudotvorne lijekove. Antivakseri igraju na emocije. Predstavljaju se kao borci za malog čovjeka, protiv farmaceutske industrije i političkih elita, na braniku zdravlja i, naravno, djece. Njihove poruke redovito pothranjuju roditeljski strah oko ugroze dječjeg zdravlja. One koji im se suprotstave znanstvenim činjenicama ili javno upozoravaju na štetne posljedice njihovog djelovanja, antivakseri etiketiraju kao izdajnike i plaćenike, maltretiraju i prijete na društvenim mrežama. Podršku širenju dezinformacija o cjepivima pružaju i propagandne ispostave, primjerice Rusija, da bi polarizirale demokratska društva Zapada. Antivakserska priča tradicionalno se uklapa u konzervativni dio političkog spektra. U Hrvatskoj u počecima nije bila vezana ni za jednu političku opciju, ali s vremenom se uklopila u širi politički narativ krajnje desnice. Pandemija koronavirusa dodatno je polarizirala antivaksere, a globalna kriza koja je uslijedila pokazala se kao izrazito plodno tlo za širenje dezinformacija i zavjera. Koronavirus je zaustavio čitav svijet, u domovima zatočio milijune ljudi spojenih na internet, ujedinjenih u potrebi da shvate što se oko njih događa. Teoretičare zavjere i propagandiste ujedinio je zajednički narativ, postali su glasniji, jači, masovniji. Zahvaljujući tome, na društvenim mrežama svaki dan sve više ljudi obznanjuje da se neće cijepiti protiv COVID-19, jednom kad cjepivo bude dostupno. Anketa iz lipnja 2020. pokazuje da ukupno 52% ispitanih građana vjeruje u neku od raširenih teorija zavjere vezanih za pandemiju novog koronavirusa. Problem s kojim smo suočeni opasan je i krupan, ali ne i nerješiv. Većina onih koji su skeptični prema cjepivima nisu antivakseri, samo su pogrešno informirani ili obmanuti. Zdravstveni sustav mora intenzivno raditi na edukaciji o cjepivima i njihovim nuspojavama. Hrvatski zavod za javno zdravstvo nudi sve relevantne informacije o cjepivima, ali one su teško dostupne, sadržajno teško razumljive i razasute. Digitalne platforme su tijekom pandemije COVID-19 napokon shvatile opasnost koja prijeti od negiranja medicinskih spoznaja. U listopadu 2020. Facebook je prestao prihvaćati antivakserske oglase, a YouTube najavio uklanjanje video sadržaja koji širi dezinformacije o cjepivima. Obrazovni sustav morat će sve ozbiljnije raditi na medijskoj pismenosti. Društvom koje zna prepoznati sve kvalitetne informacije i izvore kojima može vjerovati, teško je manipulirati.